Poštovani gledatelji, dobra vam večer, dobro nam došli u novo izdanje emisije Jeseni su, Milo, Janje, moj, da ne nastavim, barem da su godini troje. Družimo se već šesti dan, a večeras također odmah na početku idemo zasvirati da se ne bi dogodilo da do kraja našeg druženja izostavimo bećarac. Ako ste nas pratili jučer, čuli ste da od danas u gradu imamo i nove sadržaje u okviru 53. Vinkovačkih jeseni. Riječ je o vinskom gradu koji je otvoren danas oko 17 sati. Protekle godine privukao je brojne posjetitelje, a vjerujemo da će tako biti i ove godine. Idemo odmah tamo jer nas čeka naša Marija Pastuović. Marija. Dobro večer, ja sam ka tebi i lijep pozdrav naravno svim našim vjernim gledateljima. Drugu godinu za redom posjetiteljima Vinkovačkih jeseni svoja vrata ponovno je otvorio vinski grad. A kako je se počelo i hoće li prerasti u tradiciju, zna organizatorica gospođa Elvira Belović. Dobro vam večer. Dobro večer. Evo za početak, kako je se počelo prošle godine? Počelo je sve zapravo pretprošle godine kada smo dobili poziv organizatora. Došli smo izvidjeti situaciju, svidjeli su nam se Vinkovci, vidjeli smo da ovdje ima potencijala za našu priču. Pa smo prošle godine po prvi puta došli u sastavu sa nekih 12-13 vinara i ostale opreme postaviti vinski grad. Što je cilj vinskog grada na jednoj ovakvoj manifestaciji? Cilj je prvenstveno promocija vina i to ne samo lokalnih, nego zapravo i cijele Hrvatske. Kako se tu okupi cijela Hrvatska tijekom trajanja Vinkovačkih jeseni? Tako smo vidjeli da ovdje ima potencijala i za vina koja se mogu predstaviti iz svih krajeva Hrvatske, a nešto i iz susjednih zemalja. Evo, moramo priznati da je i atmosfera specifična. Je. Mi smo željeli napraviti nešto drugačije, nešto što možda nije tradicijsko, drugačija glazba, drugačiji postav izlagača. I eto, ja se nadam da smo u tome uspjeli. Kakvi su rezultati i kakvi su dojmovi na kraju krajeva od posjetitelja od prošle godine? Posjetitelji su imali vrlo pozitivne komentare i jest da su prvi vikend bili malo zbunjeni sa našim sistemom rada, ali to se u drugom vikendu pokazalo kao odličan projekt. Dakle, možemo reći da je ideja zapravo u potpunosti prihvaćena. Tako je. Ideja je u potpunosti prihvaćena. Veselimo se što smo po drugu godinu tu i nadam se da će tako i ostati.
koliko je danas ovdje izlagača? Ovdje danas ima 13 vinara, ima jedan izlagač sa rakijama, jedan ugostitelj te jedna kućica sa vodom jer naravno treba paziti da se hidriramo prilikom pijenja alkohola. Odakle sve izlagači dolaze? Izlagači dolaze iz cijele Hrvatske. Mi smo željeli pokriti tu našu priču, dakle ne samo sa lokalnim vinarima, nego i sa vinarima iz Istre, iz Dalmacije, iz Međimurja, iz... Čak i dolazi nam jedan izlagač iz Slovenije. A osim toga imamo dvije kućice na kojima predstavljamo puno više izlagača, praktički pokrivamo cijelu Hrvatsku. Kakvi su ovogodišnji noviteti? Čuli smo da ih ima dosta. Da, eto, mi smo se potrudili prvenstveno poraditi na uređenju, da dobijemo još više šarma u našem vinskom gradu. S druge strane uveli smo rakije jer smo vidjeli da to očito Slovenci vole. Možemo li reći općenito ovako da kod Hrvata postoji tradicija ispijanja vina? Da, postoji. Samo što je, nažalost, vino nije pristupačno baš svakome, to jest vrlo je teško nekome ko ne poznaje vina doći da li u dućan pa izabrati ili u ugostiteljskom objektu, često tu postoje velike granice. Ovo je idealna prilika da ljudi isprobaju puno vina na jednom mjestu, da nađu nešto što vole, nešto novo, nešto nepoznato ili nešto iz udaljenih krajeva u kojima nikad nisu bili. Čuli smo da ovdje imamo dosta starih, odnosno od prošle godine izlagača, ali da imamo i novih. Da, tako je. Imamo uvijek izlagače koji su nama vjerni, to jest koji nas prate na svim našim projektima i zahvaljujemo se na tome. Ali uvijek želimo uvesti nešto novo i predstaviti vinari, to jest predstaviti publici nekog novog vinara koji želi sa nama surađivati. Tako, eto, svake godine 2-3 nova vinara, a ostalo svi neki naši stari. Zašto ste odlučili ove godine skratiti trajanje? Pa, nažalost, poklopilo se vrijeme berbe u hrvatskim vinogradima sa vremenom trajanja vinkovačkih jeseni. To je prvi limit zbog toga što vino traži svoju priču. Vino teško da može predstaviti neko tko nije u proizvodnji, tko ne zna kako to funkcionira. I tako da zapravo cilj je da vinar ispriča svoju priču, da pokaže tradiciju, da ispriča obiteljsku priču koja traje ne znam koliko godina. Tako da, nažalost, neki od njih nisu mogli biti prisutni osobno tu i onda smo drugima također udovoljili da skratimo naš program na 5 dana jer jednostavno nisu mogli odvojiti toliko vremena, moraju se ipak pobrinuti da to vino i proizvedu. Kako će sljedećeg dana raditi vinski grad? Vinski grad radi svaki dan od 17 do 1 sat u noći i to je to. Recite nam evo ovako i kako doći do čaša. Pa to je vrlo jednostavno, makar je komplicirano, ali je vrlo jednostavno. Na blagajnama se posudi čaša za iznos 30 kuna koji se vraća kada se vraća čaša. Time sprečavamo neke probleme koje bi mogli nastati sa lomom i takvim stvarima. A uz to je potrebno zamijeniti vaš novac ili ti ga kune za naše vinsku valutu s kojima se vino plaća po kućicama. Posjetitelji će imati i mogućnost edukativne degustacije. Tako je, na jednoj od kućica vina Croatia, vina Mozaika, stvarno smo željeli prikazati mozaik hrvatskih sorti, gdje se može u jednom danu ili u jednoj večeri probati, na primjer, 10 različitih vina iste sorte iz različitih regija i slične stvari. Preostaje nam još uz ove sve korisne informacije da pozovemo sve da posjete vinski grad. Tako je, pozivamo sve. Evo, već se dosta ljudi odazvalo, makar je još relativno rano, ali čekamo vikend i onda se nadam da će vinski grad biti pun. Hvala vam na ovim korisnim i zanimljivim informacijama i puštamo vas da nastavite dalje s vašim radom. Hvala vam puno. A mi ćemo, dragi gledatelji, sada polako prošetati do jednog od izlagača. Koliko smo saznali, to je novi izlagač ove godine i riječ je o lokalnom proizvođaču vina. Riječ je o gospodinu Hrvoju Markovinoviću iz Iloka koji je zaposlen, ali evo mi ćemo ga pokušati pitati nešto. Da. Dobro vam večer i dobro nam došli. Evo, malo ste zaposleni, za početak vas molim da nam se predstavite. Hvala, ja sam Hrvoje Markovinović iz Iloka, tvrtka Vinar. Dolazimo, mlada tvrtka, ali sa dugogodišnjom tradicijom bavljenja vinarstvom i vinogradarstvom. Naime, moja preko mame obitelj je uz još jednu obitelj u Iloku najstarija koja se bavi kontinuirano vinarstvom i vinogradarstvom Iloka. Koliko sam saznala, vi ovdje niste bili prošle godine, ali odlučili ste doći. Zašto? Pa da, ja sam ovako rođeni Vinkovčanin i naravno svake Vinkovačke sam tu. Mada smo mlada tvrtka koja se bavi vinarstvom, prošle godine smo bili vam u kao svrsi posjetitelja.
Tako da jako nam se svidjelo i koncept je jako lijep, tako da smo se odlučili probati prijaviti ove godine. Prijavili smo se i evo nas tu. S čim se večeras predstavljate i svih sljedećih dana? Predstavljamo se, znači mi imamo graševinu i traminac u našim vinogradima. Znači naša perjanica je traminac i imamo ga u čak tri verzije. Imamo obično kvalitetno vino koje je 2015. dvije godine u drvenoj bači ležalo. Imamo iz 2017. koji je suhi traminac, ovo je polusuhi, to sam zaboravio reći. Ovo je suhi traminac sa 15% alkohola, jako fino vino koje je malo manje doduše stojalo drvena bačvi. Naime, naša recimo to specijalnost ili kako da kažem karakteristika glavna je da svo vino i proizvodnju radimo u drvenim bačvama. I tu tradiciju nastavljamo i nastavljat ćemo dalje raditi. I imamo jedno ekskluzivno vino. Prvi put smo ove godine radili, to jest ove, znači berba 2017. izborna berba Bobica, koje je jako slatko vino sa 90 grama po litri preostalog šećera i 15% alkohola. Evo, ekskluzivno u čaši mi je upravo. Kako je u Hrvatskoj biti proizvođač vina? Ne želim zvučati pretenciozno, ne znam, da ne budem niti preskroman ili nešto, ali recimo teško. Tržište je dosta zasićeno, minima, i mislim da svi sad trebamo raditi samo na kvaliteti. S kojim poteškoćama u radu se susrećete? Pa, osim onih tradicionalnih, administrativnih, pa mislim da tržišna je najveća tu možda komplikacija, odnosno nije komplikacija, ali treba se izboriti za tržište i evo, mislim da je to nekako ukratko. Možemo li reći da u Hrvatskoj postoji tradicija ispijanja vina? Mislim da ne. Da nemamo kulturu pijenja vina, ali mislim sa ovakvim događajima da to ipak se radi na tome i da ipak dobivamo mjesto pod suncem nekako. Jesmo vinarska zemlja, ali mislim da nemamo kulturu toliko pijenja vina. Mislite li da ovaj događaj konkretno u Vinkovcima može prerasti u tradiciju? Ja se nadam i mislim i nadam se da da. Hvala vam na ovim informacijama i sretno dalje svih ovih narednih dana s radom. Hvala vama. Dragi gledatelji, toliko za sada od nas iz Vinskog grada. Naravno, pozivamo vas sve da ga dođete posjetiti sljedećih dana, a mi se uskoro čujemo ponovno sa jedne druge zanimljive lokacije, zato ostanite uz naš program i kolegicu Jasenku. Marija, hvala tebi i hvala da kako tvojim gostima, hvala i na ovom pozivu da ostanu uz emisiju Jeseni su milo janje moje, ja vjerujem da će tako i biti. Mi se, kako si sama rekla, čujemo i nešto poslije. Ono što moramo evo naglasiti kao onako jednu važnu obavijest, prije malo manje od 15 minuta završile su folklorne večeri ovogodišnjih vinkovačkih jeseni. Nastupilo je 50 kulturno-umjetničkih društava, a među posljednjih 8 koji su nastupili večeras je i Kulturni centar Klas iz Privlake, a njihovi predstavnici su večeras s nama. U studiju predsjednica Jela Janjić i voditelj pjevačke i tamburaške skupine Marko Neferanović. Dobra vam večer. Dobro večer i vama. Dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Kako ste nam? Pa lijepo, hvala. Nastup je odrađen pa smo sad nakon malo olakšani. Idemo čuti odmah o nastupu, s čim ste se predstavili, kako je bilo, kakva je atmosfera, bila publika. Dobra je bila atmosfera, bila je opuštena i tako. Predstavili smo se evo jednim programom, zamislila sam to kao voditeljica folklorne, da bude recimo kao na drumu kad su nekad divojke u hladovini ispod velikog oraja ili lipe radile ručne radove, pa se malo zapjeva, pa se znači skupi, onda tu se malo i zasvira i tako je kolo se razvilo. Evo s tom temom smo došli, znači predstavili smo se sa jednom privlačkom pjesmom s onu stranu Bosuta, Aj na livo kalendari, Šokačko, Neizostavno i naravno Bečarci. Kako je publika reagirala, to pitam se, moram vas, je li bio veliki onako pljesak? Marko? Je, naravno.
Marko, jesi nam se opustio, ja ću da odmah javiti. Jes, evo, to mi je drago čuti. Marko, ti si ove godine postao punoljetni član, reći ćemo tako, Kulturnog centra Klasje, 18 godina si. Tako je, da, 18 godina sam u Kulturnom centru Klasje, od prvog osnovne, sad imam 25. Jel, pa to najviše zbog toga što sam od malena u folkloru i jednostavno to je najbolji način da se zavoli folklor, jel, poslije se više ne može bez toga. Jel. Je li to nekakva obiteljska tradicija? Pa je, da, još je i baka, jel, on dugo Markova godina išla baka, u kuz. Tako naša je, stara teta Tereza, koju bi rado pozdravila, vjerujem da gleda. Pozdrav teta Tereza. Ova je dugogodišnja naša članica koja nas je učila stare privlačke pjesme i kako se pjevaju i puno nam je pomogla. Kad smo već otvorili tu temu, koliko je zapravo očuvanih, evo, baš privlačkih pjesama? Pa imamo ih dosta. Imamo ih dosta. Sad, evo, zavisi gdje, kada, kako i kakvom kvalitetom predstaviti. Ne možemo uvijek sve pjevati. Znači, odaberemo neku koja paše. Da li počima ili da li, naravno, evo, da. Većini ili tako. Imamo baš stare pjesme koje nam je, evo, stare naše bake koje su nam prenijele. Neke čak nisu pjevane bile po 40-50 godina. Uopće pjevane. Jako lijepo. Zapravo, pravo očuvanje, zapravo izvlačenje zapravo iz zaborava. Da, da. Bašine. Da, i mi u svom radu više volim prezentirati stare nošnje nego li nove zlatare, svile. To danas svako si može nabaviti. Ali stare nošnje, one rasplitane, priplitane i tako, neke druge radove, to... Vi isto radite nošnje, rekli da, sam. Da, možemo čuti mali ručne radove. Pa evo, radim ručne radove jer imamo i sekciju Zlatovez unutar Kulturnog centra Klasja. Znači imamo 6 sekcija. Između ostaloga je i Zlatovez. I jednostavno, ručni radovi su moja obsesija. Ja to volim, ja to radim i tako. I volim baš stare mustre. Moramo se još vratiti malo na nastup, jer evo, kako smo rekli, večeras je posljednja zapravo folklorna večer. Sad već u ovim trenucima čini mi se da ocjenjivačka komisija je počela zbrajati bodove. Uskoro bi mogli proglasiti i pobjednika. Koliko vam zapravo znači ta ocjena komisije? Kakve su ocjene bile protekle godine kada riječ je o vašem kulturnom centru? Jeste li na neki način uvažili evo, možda greške ili zamjerke koje su? Pa uvažavamo greške, naravno da uvažavamo, jer uvijek je kritika dobronamjerna i dobrodošla, jel tako? Ali smo i mi sami svjesni svojih nekih propusta, nedostataka ili tako. Svjesni smo pogrešaka i sami. Dobro dođe kritika uvijek, naravno, da radimo, da se da idemo na bolje, jel? Da. Marko, ti si voditelj pjevačke i tamburaške skupine. I tamburaške škole još. Znači, ajmo onda čuti malo o tome, o članstvu, kako to izgleda, pa ćemo onda i... Dakle, pa uz folklornu, jel, još imamo tu tamburašku i pjevačku skupinu. Muška, ženska i mješovita pjevačka, jel, imamo tamburašku sekciju, to su tamburaši koji prate folklornu, jel. A od ove godine imamo i tamburašku školu. To smo pokrenuli jednostavno zbog toga, to je jedna nužnost. Jel? Kud, nijedan ne može opstati ako nema nešto tako. Nove generacije treba cijelo vrijeme učiti. Jel? Stalno nam se događa kada mladi tamburaši napune 20 i nešto godina pa odu ili na sezonu ili to je negdje van. Da, onda ostanemo bez tamburaša i potrebno je tako nešto, jel? Da mladi članove naučimo svirati tako. Gospođo, ali vi ste htjeli još nešto dodati? Pa da, znači ako nemamo tamburaša, nema ni plesačica. To ide, jedno s drugim, jel' tako? Logično. Logično, da. E onda, znači, ostali su malo u krizi članstva, jedna je generacija otišla, mali još nisu stasali ili im se ne da, ili to kad ono dođu djeca malo, kad ih hormoni hvataju, onda im sve smeta i tako. E sad, čim imaju tamburaši, odmah je tu i curica, tako da se nadam da ćemo biti malo brojniji. Rekli ste imate 6 sekcija. 6 sekcija, znači imamo dječju folklornu, to smo se predstavili u nedjelju sa svojom dječjom folklornom na dječjim vinkovačkim jesenima. Imamo odrasli, znači tamburaše, pjevačke skupine, mušku i žensku i zajedno po potrebi, jel tako? Sekciju Zlatovez, imamo dramsku.
Kako su tekle pripreme za Vinkovačke jeseni, koliko je to bilo naporno, je li bilo zahtjevnije nego inače ili onako opušteno su išli, već se tu domaći pa... Mi radimo tokom cijele godine, tako da kad napravimo jedan onako, ajmo reći, program koji se svidi, onda s tim ćemo na Vinkovačke. Onda čekamo temu Vinkovačkih da čujemo, da se prilagodimo malo temi. Mm-hmm. I tako, s obzirom da smo prošli mjesec bili na gostovanju u Mađarskoj, mm-hmm. onda smo intenzivnije poslije toga počeli baš isključivo za Vinkovačke se pripremati za ovih 8 minuta programa. Koliko da. Mora biti. Koliko mora biti, da. Već ste otvorili temu gostovanja, idemo čuti gdje ste još bili, evo, osim na Vinkovačkim mjestima i gostovanju koje ste spomenuli, je li bilo puno nastupa ove godine i što je još u planu nakon Vinkovačkih jeseni? Nismo, i mimo hoda pretpostavljamo da ćete doći. Nismo imali baš puno nastupa, malo smo imali krizu članstva, kažem već. Uh-huh. Tako, ali evo, znači 8 mjeseci smo bili u Mađarskoj. Prije toga smo bili u satnici Đakovačkoj. Major, da, siječnju. Bili smo u siječnju na Čijalu Perija. I sad 23. isto idemo u Sisačko-moslavačku županiju. Isto imamo jedan nastup, znači već iduću nedjelju, drugu, jel? Uh-huh. I tako, evo malo. Sa dramskom smo isto tako imali par nastupa. Marko, već smo spomenuli evo i tvojih 18 godina zapravo u kulturnom centru. I sami ste rekli, polako se kada evo dođu i pubertet, pa i kasnije kad nađu nekakav posao, polako se rasipaju. Što je to tebe zadržalo i ti si rekao ja ostajem? Pa jednostavno ljubav prema tome. Dobro, nekoliko godina nisam ni ja bio redovan, išao sam na fakultet, ali sad kad sam završio, vratio se, jednostavno, to je način života, jednostavno, ljubav prema folkloru, jel? Od malena, jel tako? A koga je to ona ljubav prema putovanjima, prema curama? Pa moram pitati kad se već otvorila tema ova sa murašima, curicama. Naravno, pa sve to dolazi skupa, nije to samo čisto ono profesionalno glazba, jel, pjevanje, sviranje i tako dalje. To je naravno i druženje, putovanje, uh-huh. sve to ide u jednom paketu. Jel. Uh-huh. Mi smo kao jedna velika obitelj. Moram pitati što to ima, što vidim, donio si nešto pa pogledamo. Tamburica samica. Jel. A, tamburica da. Samica. Inače bi ja našeg Marka malo pohvalila, on svira svežičane instrumente. I upravo je evo na seminaru završio i seminar za gajde. I ja, već treću godinu za redom od Ministarstva kulture dobivamo sredstva za, da li za instrumente, da li za naše narodne mm-hmm. nošnje, obuću i evo tako. Tako da smo se i ove godine već kandidirali. Pa evo, da. Inače i pjeva i pleše, univerzalan. Sve strane. Koji ti je onda najdraži dio svega toga sad nabrajenog? Pa... Najdraže mi je naravno sviranje. Jeli. Mm. Sviram basprim jeli, već 8 godina, to mi je najdraži instrument. Još uz to sam naučio jeli, prim, jeli, samicu, gajde, pomalo i kontru i bas kada zatreba, tako da ono u kudu sve što treba. Jeli. A prije toga sam još plesao 10 godina prije nego što sam počeo svirati. Sad smo rekli imamo li aktivnih plesača, onako onih ustrajnih, ima? Imamo. Zato se ne moramo brinuti. Imamo. Dobro, malo ćemo samo nošnjama na vama, to su, rekla bih, radne nošnje. Radne nošnje, da, to su svakdanje nošnje, mm-hmm. radne, znači rekla sam da smo osmislili program, znači da je obični radni dan popodne mm-hmm. kada divojke sjede u hladu i rade ručne radove, znači izlete žene koja kuva pekmez paradajz ili šta ja znam, metu dvorište ili nešto, kad se čuje pjesma izleti se van i... Koliko je teško osmisliti jednu takvu koreografiju i sve to da kažemo strpati u 8 minuta, a da bude i plesa, i pjesme, i nekakvih običaja prikazanih? Da, pa zavisi, meni to nije teško. Moj muž kaže da ja inako stalno nešto izmišljam. Onda je to u opisu, evo. U opisu, zavisi što treba, onda nekako poklopimo se s temom. Ove godine je tema, recimo, širokog spektra, možemo bilo šta napraviti, jel tako? I meni nije problem niti napisati neki tekst, niti složiti nešto. Mm-hmm. Ako imamo, naravno, članstvo koje će to moći odraditi. Naravno.
Evo, ove godine je zapravo tema pregrešt istine. Vi ste nam bile u proteklih godina Vinkovačkim jesenima. Koji biste vi možda ovo godinu Vinkovačkih jeseni izdvojili? Koja vam je onako ostala u sjećanju? Ili možda po vašim nastupima ili po samoj svečanosti otvorenja ili po nečemu drugom? Evo, što se zapamtili? Što vam se najviše svidjelo? Ma, ja sam onako kao Gabi Novak. Pamtim samo sretne dane. Meni su sve Vinkovačke posebne. Mi živimo ove Vinkovačke i stopimo se jednostavno s njima i to nam je u srcu i u duši. Evo. Tako da ne bi izdvojila ni jedne. Svake su mi posebne bile dok su trajali. Uvijek se radujemo onim sljedećim. Mm-hmm. Evo. Marko, što ti kažeš na ovu temu? Pa isto tako. Vinkovačke jeseni su uvijek događaj. Jel? Ne mogu sad izdvojiti neke koje su mi bile najdraže. Pa možda pamtim one prve na kojima sam sudjelovao prije tih 18 godina. Jesi sjećaš toga, ali ti je ostalo nakon neke... Da, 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 na krivi izlaz smo izašli iz Dine. Pa zbog toga, jel? Da. I to je lijepo uspomena, sad kad gledamo s odmakom. Dobro, onda je možda bila malo treba. Da. Odlično. Ja ću vas sad polako pustiti da se konačno krenete i odmoriti i skinuti nošnje. Znam da je vruće i svašta nešto, a vidimo se onda na mimohodu, jer smo to već otvorili. Pa, naravno, vidimo pa, se u nedjelju. I evo, hvala vam još jednom na pozivu. Hvala vam što ste došli. A mi ćemo ostati pri onom našem običaju, pa ćemo skoknuti vidjeti kako je bilo i na prethodnim folklornim večerima. Ponovno zahvaljujući našoj vrijednoj Heleni Kostić koja je pratila jučerašnji cijeli dan. Koliko dugo djelujete, što plešete, još ste uvijek aktivni, iako je u pitanju treća životna dob. Da, mi smo, treća životna dob je, ali mi se ne damo, mi smo svi aktivni. Radimo, djelujemo od 1998. godine, a djelujemo i sami sebi dajemo snagu druženjem, pjesmom i plesom do zdravlja. Jesu li to prihvatili svi članovi, kuda? Svi su prihvatili, bude dana kad nekom ne može doći, može doći, ali uglavnom radimo, nastojimo da radimo što više. Kao kulturno-umjetničko društvo naše županije, prisustvovali ste evo ovdje na županijskoj smotri, kako ste zadovoljni otplesanim, otpjevanim? Pa mi smo samim sobom zadovoljni, jel' tako? Da, mi smo samim sobom zadovoljni, a sad publika mora reći onaj drugi dio. Pa čak i prosudbeno povjerenstvo koje se ocjenjuje. Da, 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 čućemo. Što ste točno prikazali? Pa mi smo prikazali naša kola koja su se plesala prije, koja mi stalno plešemo. Mi, to je naša izvorna kola koja su prije bila i mi smo iz mladosti. Pa evo, ostalo je do, što mi kažemo, ako nam je 60 i više, nijedna nam na čelu ne piše. Lijepo. Gdje ste sve sudjelovali do sada? Jeste putovali negdje? Pa, jesmo. Sad u zadnje, evo recimo sad momentalno, prošle godine smo bili na Paprika Festu u Lugu, pa smo bili u Ivanić gradu, pa sad momentalno se ne mogu ni. Znači, bilo je putovanja? Bilo je, da, bilo je putovanja, sad možda malo manje, jer više i nismo toliko za putovanja, ali sad smo se orijentirali na posjećivanje domove umirovljenika, gdje i mi možda danas sutra dođemo.
Tako da, evo, baš u četvrtak idemo u Dom umirovljenika Nuštar. Pozvali smo da dođemo. Tako da radimo, trudimo se koliko možemo. Pa, vama je ova 2018. godina godišnjica, 20 godina punih. Da. Morat će, proslavit ćemo to. Da kolo šokačko može svatko plesati, vi ste pravi dokaz. Ja sam pravi dokaz i ja volim igrati i volim pjevati. I sve pjesme i sva kola, premda ne vidim, neko me mora voditi i šta ja znam, ali volim to. I to od sad unazad 10 godina ne vidim, inače sam vidjela i bila sam u tom društvu i ostala sam i dalje. I dalje me cijene i dalje me, mislim, vode brigu o meni i meni je to drago.
za ove Vinkovačke smo priredili jedan dan žetve na njivi. Kako to izgleda otprilike? Pa evo, imali smo cure koje su kupile žito, znači rukovedajle, imale smo vezačice koje su vezale to žito, te snopove, imali smo djecu koja su se igrala, imali smo ručkonoše koje su donosile ručak na njivu, mobil i eto. I neizostavni kost. E da, dečki koji su kosili. Na njih se glavne zaboravili. Koliko vas ima u kudu, vidim po licima, ovdje je riječ o mlađoj sekciji. Pa ima nas oko 60. Ovo je mlađa skupina, mislim mlađa, trajemo, možda sastajemo se tako jedno 5 mjeseci otprilike, znači oni su jako mladi. Znači vi ste vrlo svježi. Da, najstarija ima 16 godina, tako da. Kako ste uspjeli se skupiti, plesati, očuvati, budući da mi slušamo cijelo vrijeme priče kako se odlazi, kako nam nema mladih ljudi, nema mladosti? Pa zapravo ovo su i cure i dečki i ova djeca koji to stvarno vole, koji su redovni na probama i stvarno nikad im nije bilo teško ni ostati duže, iako je nekad bilo malo gunđanja, ali svi to vole i žele očuvati tradiciju. Budući da ste okupljeni tek neko kratko vrijeme, jeste li imali između evo, od osnivanja do danas možda nekakav nastup negdje gdje ste se imali prilike pokazati, osim evo, na županijskoj smotri folklora? Pa u ovoj grupi smo sada drugi puta na nastupu, ali 60 godina kuda, mislim, nastupali smo ko zna koliko puta. Nema gdje niste bili. Da. I pitanje za kraj za vas, je li vas mladost sluša? Pa slušaju, šta će. Šta će, moraju. Kako ide ona pjesma? Žito kosim? Ja i moja dika. I dalje? Žito želi pa se zavoljeli. Aha, jesi li ti upoznao jednu snašu, evo, kada si kosim? Dok smo želi, nisam, ne. A nastojiš, vjerojatno će se to dogoditi. Uvijek, pa naravno, da. Što te je privuklo u kud? U kud? Pa ljepota tog očuvanja tradicije i tih svih stvari. Ako smijem znati koliko imaš godina? 14. 14 godina, to je 8. razred, je li tako? Prvi srednje, krenio sam ranije. Dobro, kad gledaš ovako mlade ljudi, baš i nisu zainteresirani za rad u kulturno-umjetničkom društvu? Od prilike ne, ni pola mojih prijatelja, niko ne. Što misliš, zašto je to tako? Pa ne znam, zakupljeni su drugim stvarima u životu, druženjem s prijateljima, tako igranje igrica, tako nogomet i to. A zašto je danas dobro biti član kulturno-umjetničkog društva? Pa očuvanje tradicije i dobro se zabavlja i svašta. I vas dvojica ste braća blizanci? Da. Koji imate godina? 9. 9. I koji više voli kud od vas dvojice? Pa oba dvojica. Obojica volite jednako. A zašto ste se uopće učlanili u kud? To nam je bilo zanimljivo, plesanje, ići svagdje na razna mjesta i tako. I volimo kud. A ti, braco? Pa ja isto volim plesati i volim ići na svaka mjesta s kudom i volim plesat. Kako ste vas dvojica zadovoljni izvedbom ovdje na ovoj smotri u Vinkovcima? Pa jako smo zadovoljni. Jesu li starije kolege dobro odplesali dok ste se vi igrali? Do. Vaša ocjena za nastup? Pa negdje 9,5. 9,5? Aha, znači 10 je najveća, jel? Da. I dokad ćete se vas dvojica baviti plesom, pjevanjem u kudu? Pa ne znam, nisam sigurna, ali ja mislim da ćemo biti dugo u kudu. Braco, ti što kažeš? Pa mislim da ćemo biti isto dugo u kudu. Da se vidimo u nedjelju u mimohodu? Da, može biti. 100% dolazite. Možda hoćemo, možda nećemo, vidit ćemo. Dobro, onda kad se vidimo, ćete mi mahati? Može, da. Da. Ćete pozvati druge prijatelje iz Njemaca da se učlane u kud? Da. Ajde, brzo. Da, svi dođite na ovaj kut, ovo je predivno. I koji ste se niste učlanili, koji mislite da je ovo godno, ovo je predivno. Stvarno predivno.
rezervni dijelovi i potrošna roba, gume, ulja, akumulatori, sve za poljoprivrednu mehanizaciju od najboljih svjetskih proizvođača. Santini Vinkovci, kvaliteta je naša hvala za vaše povjerenje. Oj Vinkovci, jeseni vas krase, da se lampe vinkovačke nikad ne ugase. Brine vaša Hrvatska elektroprivreda. Povodom 25 godina Tomičenko u Hrvatskoj. Provjerite posebne rođendanske pogodnosti bogato opremljenih BMW modela. Više informacija u Tomičenko poslovnici u Osijeku, ulica Hrastova 2. Kako uvijek nastojimo izvijestiti o popratnim događanjima u okviru Vinkovačkih jeseni, tako se naša Helena zaputila i u gradsku knjižnicu i čitaonicu u Vinkovci. Ondje je znanstvena savjetnica i upraviteljica Centra za znanstveni rad HAZU Vinkovci, doktorica znanosti Anica Bilić, održala predavanje na temu Oj šokice, ko ti ruvo kroji da na tebi tako lipo stoji. Jedno vrlo ovako znanstveno zanimljivo predavanje, o čemu se točno radi? Pa radi se o ženama i ženskom odijevanju, onako kako su ih vidjeli hrvatski književnici. I zapravo, dakle, temelji se na književnim opisima ženskog tijela i odijela u tradicijskoj, modernoj i postmodernoj kulturi. Možda malo preciznije. Dakle, najprije govorim o odijevanju i ženskom tijelu u tradicijskoj kulturi, jer je žena, dakle, bila zadužena, ali za sve baš faze, u proizvodnji tekstilija, znači od sadnje lana i konoplje, preko proizvodnje niti, do tkanja, šivanja, krojenja i ono što je najljepše, ukrašavanja. A ono još što je ljepše, a to je da je i sama nosila svoje kreacije ili pak članovi obitelji. I na taj način oblikovala je svoj ženski identitet u tom raskošnom ruhu, kako su one rekle, ruvu, i pokazivale se u javnosti, jer su žene u tradicijskoj kulturi bile isključene iz javnog života bez prava glasa i slično, ali su dakle iskoristile ovo svoje pravo da se pokažu u javnosti u svojoj raskoši, ali raskoši sa punim opravdanjem, jer su one zapravo zaslužne za svu tu raskoš i one su takvim raskošnim ruvom utjecale na oblikovanje slike bogate Slavonije u kojoj, dakle, se samo jede, pije, pjeva i pleše i lijepo oblači. Potom žena u modernoj kulturi, dakle, se temeljito mijenja. 20. godina 20. stoljeća reže kosu, skraćuje suknju i utječe i na odijevanje tradicijske žene, o čemu sa žalošću i nostalgijom pišu Vanja Radauš i Vladimir Kovačić, a Joza Ivakić se podsmjehuje vinkovčankama koje pošto poto žele biti moderne i odijevati se u skladu s modom, pa ponekad i u tome pretjeraju, odnosno budu smiješne. Potom postmoderna žena, to je dakle žena koja tretira svoje tijelo kao odjeću, kroji po vlastitoj volji, znači sužava u pojedinim dijelovima tijela ili pak proširuje, dodaje ono što misli da joj nedostaje, temeljito mijenja, može čak i osjećati se kao muškarac ako to želi, ako ne, onda pretjeruje u erotiziranju. Dakle, takvu virtualnu sliku žene nam nude mediji i neke od žena uistinu podliježu, dakle, svim tim estetskim preinakama svoga tijela kao da je odjeća, odijelo. A poneke su i dalje žene radnice koje moraju skrbiti za obitelj, za egzistenciju, boriti se, dakle, na svim mogućim poljima da bi opstale. A tekstovi koje prate položaj postmoderne žene su Meso Lane Šarić i posljednji intervju s vampirom Marije Škrlec, u kojem, dakle, se govori o naličju
tog uzornog lika ženskoga tijela koje se forsira u medijima, u modi i slično, a to su dakle potresne drame o položaju žene u postmodernoj kulturi. Ono što mi je zazvonilo i zapravo što i dalje čujem, to je podsmijavanje Joze Ivakića svojedobno. Što mislite, što bi Joze Ivakić danas rekao na današnju ženu? Pa znate da mi je to, dok sam pripremala ovo predavanje, puno puta palo na pamet, dok ove spisateljice dakle uistinu prikazuju dramu ženskoga tijela i uopće položaja žene u postmodernoj kulturi i društvu bez imalo humora, nego je zaista to jedna tragedija, a puno puta mi je palo na pamet da bi Joza Ivakić se zaista nasmijao i trepavicama i ekstenzijama i liposukciji i silikonima i vjerojatno bi nastala jedna nova komedija, a inspirirana Vinkovčankama. Što mislite, može li se današnja žena tome oduprijeti? Može. Može se oduprijeti. Pa evo i Vinkovačke jeseni nam pokazuju kako se može baština i tradicija revitalizirati. Recimo kroz etno stil koji je dosta popularan, a isto tako i kroz rekonstrukciju tradicijske odjeće, odnosno da se moramo podsjetiti da nismo od jučer, da su ljudi postali prije nas kultura odjevanja i možemo nešto iz svega toga naučiti i stvoriti nešto optimalno za sebe. Zapravo mi živimo sada u epohi jedne racionalne modernizacije kada svatko želi propitati svoj život i način odjevanja i prehranu i imati zato znanstvena utemeljenja. Pa su evo Vinkovačke jeseni prigoda da nešto naučimo od starih i da možda evo, prvo što mi je palo na pamet, da se vratimo prirodnim tkaninama koje njeguju tijelo, a da odbacimo recimo evo umjetne tkanine, isto tako da možda revitaliziramo taj neki svoj stil odjevanja nadahnut tradicijom i slično. I možda za sami kraj poruka evo koju ćete uputiti i vašoj publici, a ima je ovdje u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci. Pa, evo, dakle, uzela sam za moto svojega ovoga večerašnjega predavanja Oj šokice, ko ti ruvo kroji, da na tebi tako lipo stoji. A završit ću u istom stilu, a to je šokica sam, time se ponosim, ali se više šokački ne nosim. Doktorice, hvala vam lijepa za ovaj razgovor. Ja, eto, hvala i vama. Kako smo rekli i tijekom emisije, završila je županijska smotra folklora. Zasjeda li još uvijek okrugli stol ili su ocjene donesene, sigurno zna naša Marija koja nam je negdje na Sokaku. Marija, kakva je situacija i što se evo ostalo mi na Sokaku događa? Upravo tako, Jasenka, nedavno je završila šesta večer folklora, no prije svega odavde iz Slavonskog Sokaka gdje je i dalje odlična atmosfera. Pozdravit ću prvo tebe, a onda naravno i sve naše gledatelje još jednom. Kao što sam rekla, završila je šesta večer folklora, okrugli stol još uvijek traje, još je nekoliko kudova ostalo za ocijeniti, a rezultate će naravno naši gledatelji moći saznati sutra u našem dnevniku u 19 sati, ali i u emisiji Jeseni su Milo Janje moje koja je na rasporedu u 21 sat. No i sutra nas također očekuje pregrš događaja. Od 10 sati otvoren je ponovno Slavonski Sokak na kojem, kao što već vjerujem naši gledatelji znaju, mogu uživati na sajmu gospodarstva, tradicijskih obrta i rukotvorina. A od 18 sati zasviraće i tambura bend. Od danas je naravno otvoren i Vinski grad u kojemu smo već pričali u emisiji, to u samom središtu Vinkovaca, stoga vinoljupci znaju gdje će ići sutra. Također sutra s početkom u 10 sati održava se i auto show. Između ostalog, dakle, ljubitelji automobila moći će uživati i u izložbi oldtimera. A sutra je na rasporedu i generalna proba svečanog otvorenja Vinkovačkih jeseni koja počinje u 19 sati na pozornici u samom središtu grada. Konceptni dio večere rezerviran je za Ivana Zaka u šatoru Vinkovačkih jeseni. A večeras u šatoru Vinkovačkih jeseni očekujemo jednog od najboljih i najvećih zabavljača hrvatske estrade, Joleta, od 22 sata i 30 minuta. Dakle, još uvijek svi naši gledatelji stignu doći. Toliko od nas i lijep pozdrav iz Slavonskog Sokaka.
Hvala Marija tebi i cijeloj ekipi koja se evo potrudila da čujemo sve informacije koje zanimaju naše drage gledatelje. Ja ću još samo jednom potvrditi. Svakako ćemo sutra izvijestiti zapravo cijelim folklornim večerima, donijeti jedan rezime i čuti da kako tko je bio najbolji, a tko onako malo, malo lošiji. Mi smo polako stigli do pred kraja emisije, a znate da smo s Bečarcem započeli, zato ćemo s Bečarima i završiti. Do sutra, doviđenja. U večeri rane šorom šetam sam, da sam život potrošio, to ja dobro znam. Što zapio, što na kartam novce gubio. Zarasle mi njive, prazni ambari, svakog dana noć me tjera birti. E, ko li je izmislio, grom ga ubio. Moja duša bečarska svirice ne želi, a tijelo mi već umorno od duše se dijeli. I sve da će sutra svanut sudnji dan, lumpa će do jutra duša večarska. Ženio se nisam, a ljubljah puno žena, svugdje me je bilo, a nigdje me ne. Osim čaše i birtije, ništa moje nije. Moja duša bečarska svirice ne želi, a tijelo mi već umorno od duše se dijeli. I sve da će sutra svanut sudnji dan, lumpa će do jutra duša bečarska. Bečarska svirice ne želi, a tijelo mi već umorno od duše se dijeli. I sve da će sutra svanut sudnji dan, lumpa će do jutra duša bečarska. Moja duša bečarska svirice ne želi, a tijelo mi već umorno od duše se dijeli. I sve da će sutra svanut sudnji dan, lumpa će do jutra duša večarska. Lumpa će do jutra duša večarska. Yes, and it's on me.